uvijek sam kao dijete osjećao taj jedan poziv i nekako me to uvijek privlačilo biti svećenik i bio sam ministrant u svojoj župi. I nakon 8. razreda upisao sam u Sjemenište, tamo sam maturirao u gimnaziji i nakon toga sam odlučio nastaviti svoje školovanje u bogosloviji. I taj poziv koji sam imao kao dijete, on se tokom godina razvija, bilo je uspona, bilo je padova, bilo je dobrih trenutaka, bilo je loših, ali uvijek je bila ta jedna želja za biti svećenik, da možeš tim vjernicima donositi Isusa Krista. I evo sad je došlo vrijeme ređenja, tako da uzbuđenje je, ali nekako mi je drago da ću u potpunosti moći odgovoriti tom pozivu koji sam osjećao još od svog djetinjstva, tako da nadam se da ću uspjeti ispuniti sve one obveze koje dolaze sa svećeničkim pozivom, tako da postoji jedna nesigurnost, jedan strah pred tim svim, ali uz Božju pomoć sve će to biti dobro. U pozivu nikad nisi do kraja siguran i da uvijek postoji ta jedna nesigurnost, jedan strah pred onim što te očekuje, na koju će župu, kakvi su ljudi, to su sve neke nesigurnosti i strahovi s kojima se susrećemo, ali kad imaš Boga u sase, kad si predan u njegovu volju, kad nekako, ajmo reći, znaš da je to nešto što te privlači, da znaš da je to te ispunja, mislim da onda ti strahovi su zapravo nebitni. Jer jedino te mogu osnažiti da upravo ako imaš neki strah, da radiš bolje i više, da bi taj strah prevlada. Svećenički poziv je baš specifičan po tome što nitko nije rekao ja ću biti svećenik, ja sam 100% za to, nego svi koji idemo u to smo osjetili nešto, da nas neko drugi zove, da nas nešto privlači u tome, tako da nije to ono što smo mi prvenstveno izabrali, nego to ipak taj poziv dolazi od Boga i on je nekako usadio klicu tog zvanja, tog poziva u nas, da bi se mi mogli njemu potpuno predati u tome svemu. Pa ne znam kakvi bi bio svijet bez svećenika, ali mislim da bi bio osiromašeniji, da bi možda svećenik donosi Isusa Krista, navješta radosnu vijest, i mislim da bi bio manjak upravo zbog toga što bi svijet ostao bez Isusa Krista, koji zapravo donosi dobro, donosi ljepotu ovome svijetu, on je na kraju krajeva, Bog je stvorio ovaj svijet, on ga uzdržava, tako da mi smo oni koji nastavljamo to Božje djelo, Isusovo djelovanje u svijetu, tako da mislim da je radi toga upravo važna uloga svećenika za život crkve, za život općenito svakoga čovjeka, da oplemenjuje ovaj svijet s tom Božjom ljubavlju. Treba nam milost Božja, treba nam snaga, treba nam strpljivost, ustrajnost, treba nam i te odvažnosti da budemo hrabri u navještanju, tako da nam je uistinu ta molitva i podrška od ljudi, a posebno ta molitva da nam je jako, jako bitna. Jer upravo preko molitve dobivamo sve te milosti s kojima raspolažemo i koje drugima dijelimo, jer sve izlazi iz molitve.